Ja sam Ivona Poljak, po struci sam psihologinja, radim kao zdravstvena psihologinja, što znači da radim sa ljudima koji boluju od neke kronične bolesti, odnosno tjelesne bolesti, i u tom procesu im je potrebna psihološka podrška. Pa ljubav prema psihologiji se javila negdje u srednjoj školi. Ja zapravo mislim da nijedno baš dijete ne želi biti psiholog jer nemaju toliko doticaja sa tom strukom. Meni je ideja oduvijek bila da želim biti psiholog, želim pomagati ljudima u nekakvim situacijama. Čak sam imala tu ideju da želim raditi u zdravstvu i pomagati ljudima koji imaju nekakve tjelesne bolesti. Nisam znala da će to zaista tako i biti i mogu reći da sam to zaista sretna da mi se taj dio ostvario. Moja ideja je uvijek bila želim to studirati, ne zato jer je to lijepo studirati, nego zato jer baš to želim raditi. I evo, imala sam tu sreću da mi se to i ostvarilo. Ja vjerujem da sigurno to što sam psiholog, onda imam neke mehanizme suočavanja koje znam da su dobri i koje mogu primjenjivati, a koje možda neki drugi ljudi ne znaju. Jel? S druge strane, u mom životu je dijabetes došao puno, puno prije opće ideje da bi ja bila psiholog. Tako da smo se nekako dijabetes i ja pomirili puno prije nego sam ja usvojila nove načine suočavanja ili neke dobre mehanizme. Ali ono čega me psihologija nikako neće spasiti je od toga da se osjećam na određeni način. Tako da bih rekla, ok, pomaže mi to što sam psiholog, ali me i dalje ne spašava da budem nekad i ljuta i tužna i zabrinuta i to je sasvim ok. Apsolutno sam najponosnija i najzahvalnija na tome da sam imala priliku raditi s osobama koje boluju od šećerne bolesti. To je nekako bilo nešto zbog čega jesam krenula u područje zdravstvene psihologije i nešto zbog čega se cijeli život želim baviti psihologijom i osobama sa šećernom bolešću. Tako da mi je najponosnija sam što sam imala priliku to raditi i što još uvijek to radim na neki, na ovaj ili onaj način, preko udruga ili nekakvih nevladinih organizacija. Tako da mislim da mi onda moje znanje osobno i iskustvo koje imam tu puno mogu pomoći. Nije psiholog taj koji će osobi reći kako da se motivira. Nije psiholog taj koji će dati savjet, iako se to zove psihološko savjetovanje, već zajedno s pacijentom, psiholog i pacijent zapravo gledaju kako, što se može napraviti, što je to što pacijenta sprečava da obnaša ta ponašanja koja mora i što mu treba da bi promijenio svoje ponašanje. To su nekako ti ključni momenti. Još u životu s dijabetesom imamo trenutak suočavanja s komplikacijama. To je vrlo važan trenutak gdje je onda psihološka podrška vrlo važna. I naravno da se kod osoba koje imaju šećernu bolest mogu javiti neki problemi psihološke prirode koji uopće nemaju veze sa šećernom bolesti, poput depresivnosti, anksioznosti, paničnih napadaja i drugih. I to je naravno uvijek psihološki tretman, ono što je ključno u tom trenutku. Nema savjeta koji bi vrijedio za sve. Dakle, ako dolazi do tih oscilacija u motivaciji, uvijek je važno vidjeti što se s tom osobom događa. Dakle, vidjeti osobu ispred sebe, što se sad s njom u ovom trenutku života događa, kakva iskustva ima od ranije. Koliko je uopće važno, dakle, brinuti o sebi, koliko je važno da ti šećeri budu dobri. Nekad ljudi vrlo jasno kažu, trenutno me to nije briga. Ajmo vidjeti što se s vama događa, da vam to sad nije važno, da vas to ne zanima. Tako da ne postoji neki savjet koji možemo onako dijeliti svima i reći ok, probajte ovo ili radite ovo pa će biti dobro, nego je vrlo važno vidjeti svaku osobu zasebno i zajedno s njom nekako istražiti što doživljava pomažućim, a što joj smeta, odnosno što joj otežava da se dobro brine za sebe.